Ovdje smo došli u 8. mjesecu ove godine i tad smo napravili kućice, solarnu elektranu, kupatilo, solarne tuševe, u stvari generalno kompletnu infrastrukturu da bi ljudi mogli ovdje biti i boraviti. Prije akcije čišćenja smeća od hrvatskih šuma, u 2 tjedna kada su slobodni ljudi počeli ovdje dolaziti, ovdje je bilo malo naselje Marina Mateos. Tamo smo bili sagradili prvu kućicu. Tu su još bile 2 kuće, Montessori školica, tu je bio restorančić gdje se moglo plaćati kriptom, eurima, zlatom. U Marini imali smo slobodnu mornaricu sa 3 broda. Na brodovima smo imali puno solarnih panela koji su davali energiju cijelom selu. Također smo napravili sustav reverzne osmoze, napravili mali vodovod seoski i sanitarne čvorove. I da, ovdje je bio u 2 tjedna uspjeli smo napraviti baš lijepo selce dok šumarija nije odlučila napraviti operaciju čišćenja smeća za koji su najavili Srbiju da to rade na njihovom teritoriju. Ljudi misle da samo zato što hrvatska policija dolazi u Liberland da to znači da je to hrvatski teritorij, ali situacija je zapravo smiješna. Hrvatska policija se opravdava Srbi, kaže im, mi ćemo držati teritorij čist za vas, Srbijo. I pozvali su šumariju da napravi operaciju čišćenja smeća u Srbiji i bili su jako liberalni oko toga šta je smeće, šta nije. Ovo su naše stvari, imamo par kućica, masu opreme, električne bicikle, kvadove, motokultivatore i sve ostalo. Krađu od strane hrvatskih šuma ne možemo prijaviti jer se nije desila na hrvatskom teritoriju, ali možemo ići na sud jer smo ukradene stvari našli u Hrvatskoj. Kakva je situacija sa policijom? Pa sve stvar od policajca do policajca. Mogu reći da onako 80% ljudi su ok, korektni i fair, dok ovih ostalih 10-15% baš se vidi ta netrpeljivost, da nas mrze, da ne vole generalno tu ideju. Generalno ovo je zatvorena sredina, tako da mentalitet ljudi je takav. Boje se svega drugačijeg, svega što nije odavdje, boje se stranaca. I ljudi su generalno uplašeni što se Liberlanda tiče. Liberlanđane tretiraju kao ljude koji su došli nešto oteti, oduzeti. I mislim da će trebati proći jedan period određen vremenski ono da se ljudi naviknu. Jel? Dosta ljudi ono ne želi ni pozdraviti, ne želi ulaziti uopće u komunikaciju sa ljudima iz Liberlanda. Čak i ljudi recimo iz Batine koji su nam se pridružili, koji su počeli nam pomagati, ne znam, dečki iz nogometnog kluba, oni su izbačeni iz nogometnog kluba, više nogomet ne mogu igrati, ono, načelnik im se ponaša kao šerif. Tako da, jednostavno postoji taj strah, ljude zastrašuju, plaše ih i... Pa, zapravo, Liberland podržava hrvatsku interpretaciju granice, povijesni tok Dunava, i to je najbolja opcija za sve strane. Ovaj dio Hrvatske je jako ekonomski potlačen i sada imamo komad močvare u kojem su samo komarci gdje ljudi žele donositi investicije i naravno da će se to pozitivno utjecati i na Hrvatsku i na srpsku stranu da napravimo jedan balkanski Monako na ovom području. Kako smo dobili materijale ovdje? Pa kao što je ideologija Liberlanda na slobodnom tržištu. Mislim da smo u ta 2 tjedna koliko se bilo gradilo napravili nekih 100.000 eura prometa u Batini, Zmajevcu, Osijeku. Došli su nam
lokalni majstori, ali kupovalo se materijala iz Mađarske, iz Hrvatske. I arrived on August the 15th. I already knew about Liberland since a long time ago. Actually, I heard the news on April the 13th, 2015, in France, on the radio. A few days ago, I received my passport from Liberland for my 25 days stay and work. My goal coming here is to escape from a country which has become a dictature. We are here in peace and we are just waiting for the lawyers to accomplish their job, and they tell us that we can start to build again and build a country here. And I'm prepared to stay here as long as I will be needed. Većina ljudi misli da je naš predsjednik Liberlanda Vite Dlička glavni lik cijele ove priče, ali to zapravo nije istina. Glavni lik priče Liberlanda je birokratsko-parazitska klasa normalnih država koja nam siše krv, i cilj Liberlanda je napraviti mjesto gdje možemo imati ekonomsku slobodu, gdje možemo napraviti firme koje se bave najnovijim tehnologijama bez da moramo plaćati milijune i milijune u licencama. Cilj je da možemo biti slobodni građani slobodnih država. No, please don't.